Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme Isus ugledavši mnoštvo uziđe na goru. I kad sjede, pristupe mu učenici. On progovori i stane ih naučavati. Blago siromasima duhom, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago ožalošćenima, oni će se utješiti. Blago krotkima, oni će baštiniti zemlju. Blago gladnima i žednima pravednosti, oni će se nasititi. Blago milosrdnima, oni će zadobiti milosrđe. Blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božjim zvati. Blago progonjenima zbog pravednosti, njihovo je kraljevstvo nebesko. Blago vama kad vas zbog mene pogrde i prognaju i sve zlo slažu protiv vas. Radujte se i kličite, velika je plaća vaša na nebesima. Da progonili su tako proroke prije vas. Hvala Isuse Marija, draga braće i sestre, pod smokvom. Jeste li kad nekome otrli suze s očiju, s lica, nekog utješili? Je li netko nekad vas utješio i otro vam suze? Blago ožalošenima, oni će se utješiti, kaže Isus u blaženstvima kojima danas razmišljamo. Zbog čega sve čovjek može biti ožalošen na ovome svijetu? A znamo da zbog raznih razloga, zbog raznih teškoća s kojima se možeš susresti u životu, zbog raznih nevolja, zbog zdravstvenih tegoba, zbog nekih problema možda u braku, u obitelji, u prijateljstvima, zbog bolesti koje kakvih, zbog smrti bližnjih, a onda također zbog raznih zla koje mogu pogoditi čovjeka, zbog grijeha tuđih koji nas mogu povrijediti, a možemo biti ožalošeni to silno i zbog vlastitih grijeha, zbog slabosti u koje upadamo. Blago ožalošenima, oni će se utješiti. Blago ožalošenima, ali ne na bilo koji način, nego onima koji se u svojoj žalosti oslanjaju na Boga. Onima koji u svojoj žalosti traže Boga, traže njegov put. Onima koji traže njegovu snagu u svojim žalostima, koji se ne predaju očaju u svojim teškoćama. Onima koji kad ih zadesi neko zlo, neka nepravda, koji ne uzvraćaju zlom za zlo, nego svoju žalost trpe pravedno, ne spuštajući se na nivo zla, uzvrata zlom, osvete, nepravde itd. Blago onima koji se za svoje grijehe, kojima su sami sebe ražalostili i druge, iskreno kaju. Bog će, dakle, onima koji su tako žalosni, s Bogom žalosni, rekao bih, evo, Bog će ih utješiti već sada na ovom životu, na ovom svijetu, a u punini, u vječnosti, Bog će otrti svaku suzu s očiju, kaže nam Sveto pismo, to je jedno obećanje. Evo, draga braći i sestre, ako želimo jednom doći tamo gdje će Bog svojim vjernima otrti svaku suzu s očiju, onda na ovom svijetu i mi budimo oni koji drugima brišu suze, koji druge tješe, a ne da budemo oni koji drugima nanose bol i suze svojim postupcima. Blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božjim zvati i oni će ući u vječni mir neba. Ako želiš, brate, sestru, jednom ući u vječni mir neba, u pokoj vječni, u smiraj, ljepotu neba, onda na ovom svijetu već ti donosi mir
drugima, budi mirotvorac. A izbjegavajmo da svojim postupcima, riječima, djelima, nedjelima, nemir drugima donosimo. Ako želiš jednom ući tamo gdje će biti radost vječna, klicanje vječno od veselja, radost Božja, savršena, punina radosti, gdje ćeš gledati Božji osmijeh kako gleda na tebe, evo Bog s osmijehom ti se smiješi, zadovoljnim na licu, onda već sada na ovom svijetu evo živi tako da pobuđuješ Božji osmijeh. Ne samo Božji osmijeh, nego osmijeh ljudi s kojima se susrećeš. Da drugi ljudi pri susretu s tobom se mogu nasmiješiti. Evo da im donosiš radost svojom dobrotom, svojom blizinom, svojim prijateljstvom, pa možda i sa svojim smislom za humor, svojim šalama, dosjetkama, dobročinstvima. Evo, draga braće i sestre, blago nama ako idemo ovim putem blaženstava na koje nas Isus poziva. Ja sam samo izdvojio u ovom razmišljanju neka, ali evo, Božji osmijeh bit će nad nama već sada. Božji blagoslov, unatoč možda teškoćama, nevoljama na koje možemo naići hodeći Kristovim putem, ali Bog će ti jednom otrti svaku suzu s očiju ako ćeš mu biti vjeran, ako ću mu biti vjeran do kraja. I evo, gledat će nas s vječnim osmijehom na licu i mi njega u radosti koje neće biti kraj, zato budimo strpljivi što god nas našlo na putu života, na putu Kristovom, budimo strpljivi, ustrajni, borimo se, ne posustajemo, ne odustajemo. Nagrada će biti velika, stostruka i više od toga. Nagrada će biti onakva kakvu samo Bog može dati, a nagrada će biti na kraju krajeva sam Bog kojeg ćeš gledati, imati, posjedovati i licem u lice biti s njime i sa svima onima koji će također nositi taj osmijeh vječno na licima. Koja će to biti radost, koja će to biti idila, veselje zauvijek. Pa evo, sve uložimo svoje sile da budemo jednom dostojni ući u Kraljevstvo Božje. Amen.